Evo, sada se nalazimo također na jednom vrlo važnom segmentu koji obuhvaća projekte aglomeracije Dubrovnika, to je zacjepljenje tunela prema Srđu. Ono što je važno, dakle, nakon što je odrađen posao izgradnje pročistača za vodu, sljedeći korak i sljedeći segment je bio vrlo bitan, a zapravo to je zacjepljenje ovog tunela koji vodi prema tome pročistaču. Sad se tamo poprilično sužavaju dimenzije tunela. Dosta je uže, nego što je uže.